Pape i Dida bili su Torcida, međutim u njegovom slučaju čak je i pradida bio Torcida, a riječ je naravno o Mariju Vuškoviću koji je četvrta generacija Vuškovića u Hajduku. Ne znam da li ste vi čuli za ovu priču, ja tek nedavno, pa krenimo nekako redom od pradide Vuškovića. Pradjed Marija Vuškovića bio je prije svega tajnik Hajduka 60. godina prošlog stoljeća, ili sekretar što bi se reklo. Dakle, izvršni operativac kad je predsjednik uprave bio admiral Josip Grubelić, pa kasnije i Tito Kirigin. Pradjed Marko bio je i prvotimac Hajduka, 20 godina ranije u doba ratnog Hajduka od obnove 1944. na Visu pa do svibnja 1945. godine, a upisao je 3 nastupa za Hajduk. I zato je najviše i upamćen kao tajnik dolje na Starom placu u kancelarijama u zgradi koju su zvali Dom Hajduka, gdje su sada prostorije Torcide. Pradjedov sin Mario bio je jedan od najvećih talenata u grupi juniorskih prvaka Jugoslavije zajedno sa Šurjakom, Mužinićem i ostalim igračima, no nikada nije upisao prvoligaški nastup za Hajduk. Otišao je u Nizozemsku gdje je godinama uspješno igrao u momčadi Go Ahead Eaglesa, pa kasnije i u Herenmen. On je dobio sinove Ronalda i Daniela, a Daniel je kasnije dobio Marija. Daniel je danas trener u Akademiji Hajduka, a nekada je poput svog sina danas bio veliki talenat i od njega se jako puno očekivalo. U jesen 2001. tadašnji trener Nenad Gračan odlučio je da će u Koprivnici protiv Slavena Daniel debitirati, ali to se nije dogodilo. Daniel je zamolio Gračana da ga oslobodi putovanja kako bi dočekao rođenje prvog sina. Kasnije je debitirao kod Slavena Bilića kao jedan od najtalentiranijih u generaciji Marija Carevića i Darija Srne, s kojima je danas nerazdvojan prijatelj. On je za Hajduk upisao 18 nastupa i zabio 6 golova, no zbog brojnih ozljeda i turbulencija u Hajduku upisao je svega 3 službena nastupa. Pa evo nas napokon i kod malog Marija koji nastavlja ovu never ending story obiteljske loze Vušković. Tek mu je 19 godina, a iza sebe već ima 44 prvoligaške utakmice odigrane za Hajdu. Uz to, jedan je od najvažnijih igrača Biščanove mlade reprezentacije. No ni to nije još sve. Mario ima 5 godina mlađeg brata Luku, za kojeg on sam kaže da je veliki talent i da će biti najbolji Vušković u obitelji. Kaže, svi ostali smo bili stoperi, on je jedini zadnji vezni i pred njim je velika budućnost. Marijevi bratići Moreno i Vito, to jest sinovi njegovog strica Ronalda, trenirali su u mlađim kategorijama Solina, odnosno Adriatika, pa to daje i još dublju dimenziju priči o nogometnoj obitelji Vušković. Međutim, Moreno je u međuvremenu završio u Dinamu. Kako i zašto, stvarno nemam pojma. Mislim da uopće ne trebamo pričati o tome koliko je Mario Vušković važan za današnju momčad Hajduka, to jest koliko je u sve ostale doprinio da Hajduk na kraju sezone ipak izbori Europu. Kraj ove sezone vrlo vjerovatno značio je i posljednji nastup Vuškovića u bijelom dresu, jer svi znamo kakva je situacija u Hajduku, prije svega ona financijska, pa tako bi i bilo realno zaočekivati da će mladi Vušković morati biti prodan, što je s jedne strane stvarno šteta za Hajduk, a s druge strane opet odlična stvar za hrvatsku reprezentaciju, jer će se Mario u nekoj malo jačoj ligi od HNL-a vjerovatno profilirati u jednog od najboljih obrambenih igrača koje Hrvatska ima. Nedavno je Gianluca Di Marzio, najveći talijanski stručnjak za transfere, objavio da je Torino poslao Hajduku prvu ponudu za stopera Marija Vuškovića. Di Marzio tvrdi da je Hajduk primio ponudu između 4 i 5 milijuna eura plus bonuse za 19-godišnjaka. Pošto se čekalo da Torino izbori i ostanak u Serie A, tek sada bi se izgleda trebalo preći na malo ozbiljnije pregovore. Vjerujem čak da se sjećate da je u medijima pisalo kako je Hajdukov sportski direktor Nikoličius boravio u Milanu i da je u tom gradu dogovarao čak i transfer Vuškovića. Torino ili neki drugi prosječan klub u Serie A, mislim da je sasvim svejedno. Ono što je najbitnije po meni je to da Mario ovim transferom usput dobije i zagarantiranu minutažu kako ne bi sjedio na klupi i izgubio, ne znam, godinu dvije, tako da baš zato neki osrednji talijanski klub iz sredine tablice mislim da bi bio pun pogodak za njega.
Što se tiče same odštete koja se spominje, 4 do 5 milijuna eura plus neki postotak, tu je stvarno teško bilo što prognozirati jer iako se Hajduk godinama srozavao i ajmo reći rasipao svoj ugled, još uvijek ga ima, još uvijek je prepoznatljivo ime u Europi, a i njegova omladinska škola se sigurno cijeni. Stvar je u tome što bi jedan, ajmo reći prosječan navijač Hajduka rekao, pa ja ne bi Vuškovića dao ispod 10-12 milijuna eura, bolje da ostane na poljudu. Već sam rekao, Hajduk mora prodavati zbog financijske situacije i Vušković će, pa 99% sam siguran, biti prodan već ovog ljeta, a o nekoj cifri od 10 milijuna, 12 ili više možete samo sanjati. Zašto je to tako? Pa recimo da Mario Vušković igra u Dinamu, bio bi prodan bez ikakvih problema, poput Joška Gvardiola za 16 plus ogromni bonusi, što bi na kraju prešlo vjerojatno i 20 milijuna, ali Hajduk jednostavno nije Dinamo i treba će mu vremena da dođe na taj nivo da bi njegovi igrači postizali barem približnu cijenu poput Dinamovih. To vam je recimo ista priča kao da vaša baka isplete, ne znam, šal od najbolje vune na svijetu, znači 100% bio i ajmo reći da vizualno izgleda još bolje od nekog šala Dolce & Gabbana, a ona nikad neće dobiti za njega, ne znam, 100 eura, nego može dobiti 5 eura za njega i može slikati. Zašto? Pa zato jer vaša baka nije jednostavno brendirana, nema toliku popularnost, nikada nije prodala šal za 100 eura i tek se treba probiti na tržište. Slično je sa Dinamom i Hajdukom, Dinamo je postao jednostavno brand sa visokim transferima u prošlosti, stvorio se takvo ime da prodaje skupo, ali kvalitetne igrače i zato bi po meni neka realnost za Marija Vuškovića, to je za njegov transfer bila da Hajduk uzme 6-7 milijuna eura plus neki postotak ili bonuse koje bi mogli donijeti još možda milju, maksimalno dvije klubu i tada bi to u stvari bio i pun pogodak. Ako Hajduk proda Vuškovića za 4-5 milijuna, mislim da će napraviti ogromnu grešku i to bi bilo zauzimanje nekog pravca koji po meni ne bi bio dobar, jer Hajduk sad sa novim predsjednikom, sa novim sportskim direktorom izgleda barem malo više obećavajuće nego ono što smo gledali dok se još Tudor nije pokupio i otišao u Juventus. I zato ja osobno očekujem da će inzistirati na maksimalnom transferu da bi počeli i graditi taj imidž o kojem sam malo prije pričao, što će im u budućnosti naravno donositi i još više novaca. Što i kako će biti saznaćemo, pretpostavljam, vrlo uskoro, tek je sezona završila, sada će se polako zakotrljati ovaj ljetni prelazni rok i vjerujem da će biti jako uzbudljivo ne samo na poljudu već i kod ostalih hrvatskih prvoligaša, radit ćemo naravno o tome i videe, a do tada hvala vam svima što ste pogledali ovaj video, možete nas podržati jednim lajkom, subscribe-ati se na kanal ako već niste, zapratiti nas na Instagramu @lažna9 i do sljedećeg videa, uživajte mi u ostatku dana i lijep pozdrav! Sudac, sviraj kraj! Ne sviraj sudac kraj, nakon ne zna di ću sa sobom. Ovo nije predbacivanje, nego edukacija. Vi budite prijatelji, vi preuredite diskoteku, zatvorite kafić, razbite diskoteku, razbite hotel, imamo i ja ćemo se.